Prošlo je gotovo 10 godina od terorističkog napada na Sjedinjene Države. Kako je stanje sigurnosti u ovoj zemlji danas? Unatoč milijardama dolara utrošenih na poboljšavanje sigurnosti u zračnom prometu, u danas objavljenom izvješću Centra za dvostranačku politiku iz Washingtona navodi se da se u SAD-u još uvijek ne može pouzdano otkriti eksplozive koji mogu srušiti zrakoplove. Još uvijek smo jako ranjivi na prijetnje u zračnoj sigurnosti, stoji u izvješću. Guverner Tom Kean bio je supredsjedatelj povjerenstva koje je istraživalo okolnosti terorističkog napada 2001. godine te predložilo niz mjera za prevenciju budućih napada. Po pitanju realizacije nekih od prijedloga dobili bismo bez sumnje najgoru ocjenu. Neotkrivanje eksploziva jedna je od 9 nedovršenih preporuka spomenutog povjerenstva. Američka agencija za sigurnost prometa priznaje da ne postoji sredstvo ili savršena tehnologija za otkrivanje svih eksploziva, no bivši direktor ove agencije kaže da se dosta postiglo s pregledom cipela putnika i ograničavanjem količine tekućine koja se može unijeti u zrakoplov. Naravno da ne želite da bomba eksplodira i ozlijedi ljude u zrakoplovu, ali naročito ne želite da oni unesu bombu koja će srušiti zrakoplov. Još jedna neizvršena preporuka je poboljšavanje komunikacijskog sustava za razne spasilačke službe. Taj problem dogodio se na dan terorističkog napada u Njujorku, jer policija i vatrogasci nisu mogli komunicirati na istim radiofrekvencijama. Ljudi su ginuli zbog toga. Guverner Kean kaže da po pitanju neuspostavljanja boljeg komunikacijskog sustava, krivnja počiva na Kongresu, koji nije osigurao izdvojene radiofrekvencije. To je već trebalo biti dovršeno. Zato što nije, svakim danom američki građani manje su sigurni. U izvješću se zbog suradnje pohvaljuju FBI i CIA. Njihov zajednički rad doveo je do razbijanja više terorističkih planova, te hvatanja i ubojstava terorista. Dok stručnjaci kažu da je vrsta terorističkog napada, kakav je izveden 2001. godine, danas vrlo malo izgledna, oni ipak upozoravaju da se teroristička prijetnja promijenila, te da i dalje, 10 godina kasnije, postoje velike ranjivosti. Što se tiče sigurnosti u zračnom prometu, nadležne agencije američke vlade s ponosom ističu da u proteklih 10 godina niti jedna eksplozivna naprava nije unesena u američki zrakoplov kroz neku američku zračnu luku. Posljednjih 10 godina uveden je čitav niz promjena. Naprimjer, 11. rujna 2001. godine svega 3% prtljage bilo je pregledavano na eksplozive. Uvedene su i neke druge tehnike pregleda putnika, ne samo putem detektora. Mnogi Amerikanci danas se tuže na ručni pretres, no ima i drugih koji ističu kako im je sigurnost važnija od manjeg gubitka privatnosti. U Agenciji za sigurnost prometa sada pokušavaju olakšati prolazak kroz sigurnosnu kontrolu putnicima koji ne predstavljaju opasnost. How can we make a trusted traveler type program? Kako možemo olakšati pouzdanom putniku da prođe kroz drugačiju razinu pregleda? Na tome sada radimo. Kada je u pitanju sigurnost u ovim vremenima, posao očito je nikada ne prestaje.